jednom značajnom projektu, pogotovo u ovo vrijeme kada smo suočeni sa ekstremno velikim padavinama i poplavama na području Tuzlanskog kantona. Ovo je jedan konkretan projekat gdje preventivno radimo na sprječavanju poplava, samim tim doprinosimo sigurnosti građana, usjeva i njihove imovine. Što se tiče sredstava, sredstva su obezbjeđena iz Vodne agencije za slivove rijeke Save i Sarajevo i Ministarstva poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva u iznosu 700.000. Dakle, ovo je jedna konkretna mjera gdje se vide kako se troše sredstva iz vodnih naknada u ovako značajni projekti.